Bok ljudi, krajem travnja kreću foto dani mladih na Velom Lošinju. Ono natjecanje za mlade koji žele prijaviti svoju dobru fotografiju, ali i za modele. E sada, mjesec dana ranije u zagrebačkom studiju Smijeha je predstavljanje tog cijelog festivala, ali i izložba onih najboljih fotografija od prošle godine. Sad će nešto pametno reći i Filip i Jelena, pa kako sve to izgleda, provjerit ćemo skupno. Znači, fotodani mladi zamišljeni su kao nekako trodnevno natjecanje, druženje, edukacija mladih fotografa o fotografiji, ali isto tako i modela, o modelingu i kako zajedno s fotografijama stvoriti, ja moram tako reći, savršenu fotografiju. Ta tri dana fotografije će provesti radeći, ali isto tako se zabavljati. Prošle godine je zapravo glavno obilježje fotodana, svi su odlazili najsretniji tom ekipom i zabavom koji su tamo prošli, a između ostalog naučili su i puno novoga o fotografiji, međusobno su se sa mladim fotografima družili, izmjenjivali iskustva. Puno drugačije iskustva imaju dva mlada fotografa nego kad se sretne jedan stariji fotograf i mlađi, druga je atmosfera. U ta tri dana proći će znači tri radionice. To je radionica prirodne baštine i radionica kulturne baštine. Te, s obzirom da nam je glavni partner ove godine Hrvatski ferijalni hostelski savez, proći će radionicu hosteling, fotografije u hostelingu, odnosno kako mladi uživaju u hostelima. Evo, prošli fotodani mladih, kao što ste vidjeli na ovim fotografijama, održani su bili u Kutini, odnosno u Kutini i u Lonjskom polju. Tamo je sudjelovalo 18 fotografa iz cijele Hrvatske, 18 fotografa i modela iz cijele Hrvatske, također je manifestacija trajala 3 dana. Evo, ove godine, znači već je Jelena rekla, održavaju se u Velom Lošinju od 28. do 30. travnja, prolazi 20 izabranih, znači 10 modela i 10 fotografa iz cijele Hrvatske. A koji su uvjeti prijave, odnosno kako se oni uopće mogu prijaviti, kako mogu ostvariti pravo na sudjelovanje, će reći više kolega Anđela. Uvjeti prijave su ti da fotografi i modeli trebaju poslati 3 do 5 svojih fotografija na naš mail. Također, ti fotografi i modeli ne smiju imati više od 18 godina, znači mogu imati 18 godina, ali ne smiju imati 19. Uvjet prijave za fotografe je da moraju posjedovati DSLR fotoaparat, te da su te fotografije koje šalju na prijave, da su napravili sa DSLR fotoaparatom. Za modele isto tako moraju poslati 3 do 5 svojih fotografija koji ih najbolje prikazuje, a ostale informacije, znači sve ostale potrebne informacije, mogu naći na našoj web stranici, znači na www.fotodanimladih.com.hr. Evo, i za kraj još samo da kažem ovim izložbama, odnosno ovim fotografijama koje vidite oko nas. Do sada se održala već tri izložbe u raznim gradovima, znači bila je izložba u Karlovcu, Zadru i Trogiru, a ovaj vikend znači držat će se izložba na Zrinjevcu u Zagrebu od 11 sati ujutro u subotu ovu. To su izložene fotografije prošlogodišnjih sudionika fotodana mladih, znači njihovi radovi zajedno sa njihovim modelima. Tu su i pobjedničke fotografije, to je fotografija pored nas i ova s druge strane, svaka je jači, ova je iz prirodne, tamo sa modelom muškim iz prirodne baštine i ovdje iz kulturne baštine. Glavno je još za kraj samo da kažem, znači naše glavne potpore, odnosno sponzore, to su kao i prošle godine lokalna turistička zajednica, odnosno ovog puta turistička zajednica grada Malog Lošinja, te od sada pa nadalje nadamo se dugoročna suradnja sa Hrvatskim ferijalnim i hostelskim savezom koji svim sudionicima omogućuje smještaj, ta tri dana i samu manifestaciju uopće čini moguću. Trafinska.